Prvi korak kojim pristupamo kod obrade spojeva gips-kartonskih ploča, otprašivanje površine te nanošenje impregnacijske emulzije. Nakon sušenja postavljamo samoljepljivu mrežastu bandažnu traku na površinu ploče gdje se nalaze tvornički izrađeni dijelovi spoja. Kvalitetno rješenje je premazati mrežastu traku također impregnacijskom emulzijom te ostaviti da se osuši. Sljedeći korak je nanošenje prvog sloja mase za ispunu spoja. Koristimo gleter i lopaticu. Masu za ispunu potrebno je raditi točno po specifikaciji proizvođača jer se najčešće brzo suši te je ne možemo koristiti u većoj količini odjedanput. Za spojeve koje smo dobili rezanjem ploče te za spojeve sa zidnom ili stropnom površinom koristimo bandažnu traku od staklenih vlakana. Također je potrebno takav spoj premazati impregnacijskom emulzijom, ali se traka postavlja na prvi svježi sloj materijala koji smo nanijeli te zagladili. Točno kao što činimo kod obrade pukotina na štokovima vrata, prozora, nakon potpune obrade spojeva sa zidnom i stropnom površinom koristimo dodatnu obradu s akrilnom masom. Nakon sušenja prvog sloja materijala, površinu čistimo te isti postupak ponavljamo još dva puta. Sveukupno je potrebno tri sloja istog materijala. Ovako obrađeni spojevi završno se bruse, otpraše te premažu nanovo impregnacijskom emulzijom prije bojanja. Najbolji postupak je nakon obrade gips kartonskih ploča kompletnu površinu dodatno obraditi masom za gletanje, pogotovo u slučajima kada se u interijeru koriste razni elementi rasvjete.